Benem Benedicunt Angelii Arcangelii. Katolički bogoslovni fakultet Sveučilišta u Splitu otvorio je Centar za epigrafička, paleografska i povijesno-teološka istraživanja Don Frane Bulić. Don Frane Bulić spada među najpriznatije Hrvate u domovini i svijetu. Bio je profesor i odgojitelj, prosvjetitelj, političar, konzervator, povjesničar, arheolog i epigrafičar. Bulić je između ostalog uspio istražiti najveći dio Salone i napisati brojne popularne i znanstvene radove. Ovaj centar koji nosi naziv Don Frane Bulić je doista pravo ime za ovako jednu novu ustanovu. Samo bih citirao jednu rečenicu iz našega Don Frane koji reče: iz kamena povijest, iz povijesti svijest. Evo, naša povijest je duboko upisana u kamen, u papir, i na svoj način, evo, mi želimo što? Oživjeti ta iskustva, njihove radosti, žalosti, ne da se vratimo u povijest, nego da je oslobodimo, pa i od neznanja, i da sa tim svjetlom pokušamo graditi danas hrabrije ovu našu sadašnjost. Na svečanost otvaranja centra došli su predstavnici crkve, grada Splita, Splitskoga sveučilišta, brojni dekani i prodekani, ravnatelji splitskih muzeja i drugih kulturnih ustanova. A pisma potpore centru uputili su Papinski odbor za povijesne znanosti i Vatikan i Fakultet crkvene povijesti i kulturnih dobara crkve. Rektor Ljutić je naglasio da je otvaranje ovoga centra veliki događaj ne samo za grad i sveučilište, nego i za Hrvatsku. Naše sveučilište upravo na ovome tragu, ja sam danas radostan što sam tu, njeguje ne samo poticaj tehnologije, medicine, nego upravo humanistike, društvenih djelatnosti. I na tom tragu, oče nadbiskupe, vrhovni kancelaru, svi dragi prijatelji, imat ćete apsolutnu podršku i pomoć našeg sveučilišta. U razgovorima sa gradom se i borimo za određene prostore da budu upravo namijenjeni svima nama. Svima nama, da se ne pretvaraju hotele, da naš centar, naš predivni grad bude upravo namijeni za ove stvari, za otvaranje, kao što vi sad radite, centra, ali ja bih rekao isto kao otac nadbiskup, ne centra nego instituta, nadajući se daljem rastu i razvoju upravo ove djelatnosti upravo našem Splitu. Biće jako važno u novim budućnosti, ja bih rekao, jedne talionice naroda velike koje smo mi, za jedan mali narod sjajno važno i bitno istraživanje koje će se odvijati u ovom novom fakultetu, u ovom institutu, povijest, kultura, vjera, ono što nas stvari određuje naš identitet. Zato bih iskoristio šansu i iskoristio vrijeme i priliku da čestitam onima koji su doprinijeli na bilo koji način otvaranje ovog instituta. Također sam uvjeren da će ovaj institut biti rasadnik, ne mogu tako reći možda ne budući Don Frana Bulića, ali svakako onih koji će biti vrlo važni u budućim događanjima i ono svemu što se bude događati na ovim prostorima. Budući da će centar raditi na transkribiranju tekstova iz turskog razdoblja, a Bosna i Hercegovina je rudnik takvih dokumenata, KBF u Splitu će preko centra uspostaviti bližu suradnju s KBF-om u Sarajevu. Drago mi je, čestitam i neka i otvaranje ovoga centra bude još jedan korak u povezivanju naša dva fakulteta, ali isto tako u rasvjetljavanju bogate povijesti koju hrvatski narod nosi od Dalmacije do Bosne. Svrha ovoga centra jest istraživanje, proučavanje i objava epigrafskih i diplomatičnih izvora važnih za povijest Katoličke crkve u Južnoj Hrvatskoj, kao i drugih izvora, osobito onih iz Otomanske vladavine. Centar će se posvetiti proučavanju srednjovjekovnih kodeksa iz Južne Hrvatske, ali i suvremene povijesti. Osobito će naglasak staviti na žrtve rata i poraća u 20. stoljeću u Južnoj Hrvatskoj. Ali također će se baviti i drugim aktivnostima, kao što je objava knjiga i filmova povijesne i teološke tematike. Otvorenje centra stvara našemu fakultetu brojne mogućnosti suradnje sa sličnim ustanovama u domovini i u inozemstvu. U tom smislu već su poduzeti konkretni koraci. Svima koji su na bilo koji način pomogli u stvaranju i današnjem otvorenju centra, te onima koji će u centru i preko centra raditi,
upućujem riječ zahvale i poticaj na ustajnost u radu kako bi svi skupa izvršili svoje životno poslanje. Nazočnima se na kraju obratio i profesor dr. Josip Dukić, inicijator osnivanja centra Don Frane Bulić. Nakon 3 godine smo uspjeli preko 20.000 skenova iz te ostavštine sačuvati, snimiti i uskoro krećemo u 4. fazu obrade tih materijala. I tu sam evo gore stavio, nema smisla sad to ponavljati, koliko je institucija iz našeg grada sudjelovalo na tom projektu i na taj način smo stvorili jezgru za otvaranje ovog centra. Tako smo prošle godine odlučili od dijela sredstava jednu prostoriju, zahvaljujući dekanu, bivšem dekanu Anđelku Domazetu i njegovim suradnicima i na poseban način sadašnjoj upravi, uspjeli smo tu jednu prostoriju opremiti koju ćete danas vidjeti, koju će naš nadbiskup i blagosloviti. I na taj način smo stvorili preduvjete da možemo kroz projekte nešto na našem fakultetu biti prepoznatljiviji u našem gradu i biti prepoznatljiviji u našem narodu. Potom je predavanje održao profesor dr. Mihael Ursinus o temi Terra Nullius između Otomanskog Klisa i Venecijanskog Splita. There appears to have been situated between both demarcation lines a belt of partly fortified no man's land, a Terra Nullius, to reduce the likelihood of transgression and consequently open conflict. Until now, this has been known to exist only for the area around the mouth of the river Jadro, the port of Salona, where such an uncultivated cordon of Terra Nullius is mentioned in a Venetian source for the year 1576. Glavne teme istraživanja profesora Ursinusa su povijest provincija Osmanskog carstva, posebno zemlje Balkana od 15. do 19. stoljeća, osmanska diplomatika i paleografija, neislamska populacija u islamskom društvu i drug. Profesor Ursinus čestitao fakultetu na ovom jedinstvenom događaju. Istaknuo je da nigdje na svijetu nema centar s ovakvim naglaskom na epigrafička i paleografska istraživanja, pokrivajući vrijeme od grčkog do otomanskog razdoblja, te da vjeruje kako će centar imati svjetsku važnost. Osjećajući zahvalnost, centru je darovao knjigu svoga nekadašnjeg profesora i najavio novu donaciju knjiga za centar, odnosno fakultet. Nakon završetka prvoga dijela programa otvaranja koji je moderirao prodekan profesor Mladen Parlov, a pjesmom uljepšao komorni zbor bogoslova CBS-a u Splitu pod ravnanje majstra Don Ivana Urlića, nazočni su obišli spomenutu prostoriju centra koju je blagoslovio nadbiskup Barišić. Spomenimo i to da svoju svrhu centar postiže kroz nekoliko vrsta djelatnosti. Individualni i grupni istraživački rad u domaćim i stranim arhivima, muzejima i knjižnicama, obrada i objava u izdavačkim nizovima epigrafičkih i diplomatičkih izvora nastalih u papinskoj kancelariji, te drugih izvora, osobito onih iz otomanske vladavine koji su od izuzetne važnosti za crkvenu povijest i teologiju Južne Hrvatske.